Većina Srba povratnika na svoje ognjišta u Federaciji BiH i ovaj Božić dočekuju u teškim ekonomskim uslovima. Mnogima nisu obnovljene kuće, nema posla, a stanovnike Gornje Dubnice kod Kalesije odnedavno muči još jedan veliki problem. Srpska imanja počeli su da kupuju pripadnici selefijskog i vehabijskog pokreta. Srpski povratnici se boje da će ovo selo postati nova Gornja Maoča. Sa 20 Srba koliko ih u selu još živi, Božić je provela i ekipa ATV-a. U Podmajevičko selo Gornja Dubnica, udaljeno od Kalesije nekoliko kilometara, Srbi se ne vraćaju. U svojim prijeratnim domaćinstvima živi tek 6 srpskih porodica. Pričaju da ih se rijetko ko od nadležnih vlasti u Kalesiji sjeti i posjeti. Za praznike nikog ne očekuju i Božić slave onako kako mogu. Ovo Kristovo rođenje vodi proslavljama, proslavat ćemo da sam go živ. Ja hoću ovo da pratim, a šta će biti kasnije, ja ne znam. Posle moje smrti. Pripremamo uvijek sa radost sve. Što imamo, imamo što. Šta ja znam, glavnom su uvijek pripremljeni. Ako ne pečem pečenicu, sama sam nezgodnom, jel? Srbi povratnici pričaju da Gornja Dubnica ni danas na Božić, kao ni prethodnih 17 godina, ne bi privlačila ničiju pažnju da se u posljednjih godinu dvije nisu počele doseljavati vehabije. Predsjednik Udruženja srpskih povratnika Milisav Garić tvrdi da vlasti u opštini Kalesija provode vrlo uspješnu logiku, koja je dovela do toga da srpskih povratnika skoro da i nema na ovom području. Ističući da sve ovo Srbi preživljavaju već deceniju i više koliko traje povratak, Garić kaže da su Srbi primorani ponovo da se vraćaju sa svojih priratnih ognjišta i da imanja prodaju u bescjenje. Okolna naselja koja su naseljena, znači, sa muslimanskim življem ili sa pripadnicima koji se zovu vehabije, imaju, znači, električnu energiju, imaju infrastrukturu, imaju puteve. Jednom riječu, ovdje se Srbi kažnjavaju, znači, da se ne vraćaju i također su prisiljeni da prodaju ta svoja imanja bud zašto da spašavaju svoje porodice. Gornja Dubnica se obnavlja. Ima vehabijski centar, električnu energiju, dobro urađen makadamski put do kraja sela, odnosno do eko izvorišta Kiseljak. Srba koji su prije rata ovdje bili u većini, skoro da i nema. Nema ih jer, kako preostali mještani kažu, nisu imali ničiju podršku za održivim povratkom, pa su morali ponovo da se iseljavaju. Tome u prilog govori broj od 30 kuća koliko je prodato vehabijama.